Ako vam se nekada dogodi da kada skinete plafonjer ugledate ovo, ne brinite, rješenje je jednostavno. Ali prije bilo kakvog diranja sustava rukama, provjerite ima li na izvoru struje posebnim alatom ili spustite sve osigurače za svaki slučaj. Odvrnite sijalicu u jednom smjeru dok nit koja drži sijalicu ne pukne. A zatim komad drveta gurnite u grlo i odvrnite u suprotnom smjeru od kazaljke na satu dok ne izađe cijela košuljica. Iznutra znaju ispadati sitni komadići stakla, a pripazite na oči. Navidajte sijalicu i to bi trebao biti riješen problem. A plafonjeru drže ove dvije feder plate koje treba spustiti. U slučaju da treba promijeniti plastično grlo koje je bilo prije ili je dotrajalo, kupite jedno ovakvo keramičko. A radi jednostavnosti snimanja ja ga mijenjam na stolu. Iznutra grla imate jednu vidu koju treba odvidati suprotno kazaljke na satu, da bi odvojili donji dio i da bi mogli provući kabel. Umjesto ovakvog kabela vi imate samo dvije žice koje vire iz plafona. Ako ih treba skratiti ili poravnati, učinite posebnim alatom ili se poslužite upaljačem ili skalperom. Ako ne treba ništa skraćivati, gurnite kabel kroz donji dio grla, pa zatim podlošku. A nakon toga odvidajte vijke dovoljno da u njih možete staviti kabele, pa dobro stegnite. Svejedno je koju ćete staviti žicu lijevo, a koju desno. Zatim spojite donji i gornji dio grla jednom jedinom vidom koja mora sjesti u svoj kanal. A zatim je dobro stegnite. Ako ne mijenjate grlo, provjerite na starom ovaj mali jezik koji služi kao kontakt i koji se zna s vremenom spustiti, pa može biti razlog zašto sijalica ne svijetli. Jednostavno ga malo podignite. Ako ste sve dobro napravili, trebalo bi svijetliti. A ogoljene žice dobro izolirajte. I naravno, nemojte se zaboraviti pretplatiti. Za nove obavijesti o novim videćima.